Leđna ekstenzija je sljedeća vježbica. Ovo nije samo vježba za donji dio leđa kao što je misle, nego mi ćemo ovaj put pokazati i demonstrirati vam kako se pogađa stražnja loža i stražnica. Stavite noge na stup, isto tako morate svi ovo dobro naštimati tako da se možete pregibati. Znači negdje do ravnine pokupamo vas izgledati. Noge ćemo okrenuti prema van, prste stopala, ovako. Možete uz slobodnu ploču, ako vam je prelagano. Sad kruke mrvicu malo naprijed, odnosno. Uključimo sve iz stražnice i straži loše. Molim vas učinjenje ljude. Samo loža i stražica. Ništa dalje do leđa, znači nemojte ići previše gore, tako ćete samo pogledati do leđa, to nam je cilj.